dan svima i hvala još jednom što ste došli. Tako, ispred kluba, ušli smo u ovu sezonu puni elana, puni optimizma, prvu premijer ligašku sezonu i naravno svjesni trenutnog trenutka i trenutne forme i situacije. Odlučili smo se na potez promjene trenera prve ekipe i vrlo nam je drago što je Vlado Anzulović pristao na suradnju sa Kakadinom. Oni imaju veliko iskustvo, jednu zarazujuću volju za rad, viziju slično vrlo nama. I nekako mislimo da sa angažmanom njega smo pokazali da mislimo ozbiljno i da vidimo da nadamo se da klub, to vjerujemo da klub ima perspektivu u radu s njim u idućih 2,5 godine. Nastavljamo se etablirati i krenuti pozornost u košarkaškom svijetu i to smo tu kratko i puno sreće našem novom treneru u